Lijep pozdrav poštovani gledatelji, 17 sati i vrijeme je za još jedno dnevno izdanje emisije Dobar dan Rijeko. Sa mnom u studiju je moj današnji gost, gospodin Frane Trošec. Želim vam dobar dan. Dobar dan. I hvala vam što ste došli. Hvala i vama. Vjerojatno naši gledatelji već sada mogu pretpostaviti o kojoj ćemo temi razgovarati u narednih 10 minuta. Pa evo, krenimo odmah sa pitanjem. Bili ste direktor Brodomaterijala. Mislite li da je ova velika tvrtka trebala ići u stečaj? Odmah da kažem par riječi nešto o toj tvrtki. To je bila svjetska tvrtka. To je bila tvrtka od koje je ovisila riječka industrija. Dakle, Brodomaterijal je razvijao riječku industriju, industrija je njega. Neka vrsta simbioze i tako dalje. Nije to bila tvrtka ko su danas ti centri koji izvlače novac od stanovništva i tako dalje. Ovo je bila tvrtka za industriju. Padom Brodomaterijala padala je riječka industrija. Tako da možemo slobodno reći da ta tvrtka nije trebala biti likvidirana, pogotovo jer je još uvijek ostala brodograđevna industrija, a Brodomaterijal je bio specijalizirano poduzeće za brodograđevnu industriju. Dakle, tvrtka nije trebala ići u stečaj. Vi ste mi vjerojatno postavili pitanje, a račun je bio blokiran. Stečajni zakon je nemilosrdan. Ako je blokiran račun, tvrtka ide u stečaj da se podmire vjerovnici. To je osnovni postulat stečaja. Međutim, u to vrijeme je bilo pola Hrvatske sa blokiranim računima. Zašto baš Brodomaterijal je izabran za stečaj i zašto ga je baš izabrao za stečaj gospodin Slavko Linić, tadašnji gradonačelnik Rijeke? Šta mu je bilo da pokrene stečaj? Vjerojatno Brodomaterijal njima dugovao novac i tako dalje, ali mogli se bili malo istrpiti i pomoć. Najgore je uništiti tvrtku i uništiti radna mjesta, a to nijednom gradonačelniku ne bi trebao biti interes. Zašto je stečajni postupak, kad je već došlo do toga da je firma u stečaju, zašto traje tako dugo, tih dugih 10 godina? Da li su se mogla sačuvati radna mjesta, a na kraju krajeva i sama tvrtka? Evo vidite, u svijetu stečajevi traju maksimalno 6 mjeseci i tako dalje. A Brodomaterijal ove godine slavimo u 6. mjesecu 10. godišnjicu. To su apsurdi. Pazite, 10 godina trajanja stečaja. Čovjek se zapita ko je tu normalan, a stečajni zakon lijepo kaže, član ne znam koji, neću sad citirati, to nije ni bitno, da stečajni upravitelj mora u 1,5 godine ukoliko nije nastavio djelatnost, spasio radna mjesta i tako dalje, unovčiti imovinu i podijeliti vjerovnicima i tvrtku vratiti vlasniku, bivšem stečajnom dužniku, a vlasnik Brodomaterijala je bila Republika Hrvatska. Dakle, trebalo je Republici Hrvatskoj brzo podmiriti vjerovnike i vratiti joj tvrtku. U 10 godina stečaja, ja ću vam morat sada reći da su napravljeni troškovi stečajnog postupka fantastičnih 35 milijuna. Kamo je odšlo 35 milijuna u 10 godina troškova stečajnog postupka? Ja se isto pitam gdje je to nestalo. Drugo, zašto se nije prodala imovina, podmirili vjerovnici? Ne može neko reći sad da se imovina nije mogla prodati. Molim vas lijepo, imovina. Upravna zgrada u Ante Starčevića. To je najatraktivnije mjesto. A znalo se, kad je otvoren stečaj, da će Zagrebačka banka kupiti tu zgradu. A Zagrebačka banka odugovlačila se prodaja upravne zgrade 2 godine. Ili 3, sad više ne znam na pamet. A sud je Zagrebačkoj banci u stečaju priznao kamatu kao hipotekaru, odnosno razlučnom vjerovniku, 28% godišnje. Računajte kako je kamatom praktično Zagrebačka banka dobila zgradu. To je... Baratamo još jednim velikim iznosom, ali ne znamo da li je ta tvrdnja istinita, odnosno točna, to ćete nam vi sada otkriti, vaše stajalište. Da li je istina da je odvjetnik za vrijeme ročišta, odvjetnik Brodomaterijala, za 1 sat bio isplaćen u iznosu od 81.000 kuna? Pa meni je žao što nisam... Vjerojatno se našim gledateljima već sad zavrtilo malo u glavi. Da sam znao da ćete me to pitati, vjerujte mi, ja bi uzeo predmet
Gradske banke i brodomaterijala, ja vam izvadio i pokazao ovdje točno troškovnik gdje je na jednom ročištu obračunata. Pazite, sat vremena, ja sam bio u tom ročištu jer sam bio u tom sporu kao umješač na strani brodomaterijala, znate, da pomognem u dobivanju toga spora. I 81.000 kuna za sat vremena. A drugi apsurd, da jedan podnesak koji odvjetnici pišu za to ročište je naplaćen 54.000 kuna. E sad, Hrvatska je najskuplja, to ste vjerojatno vi čuli, po odvjetničkim tarifama, ne znam, 5 puta su odvjetničke tarife u Hrvatskoj skuplje nego u Njemačkoj, na primjer, i tako dalje. Tu je brzo bogaćenje, znate. A znate vi koliko je ti ročišta bilo sa Gradskom bankom? Najmanje 8. A sad pomnožite 8 puta 150.000 kuna i sadašnji ukupni troškovi su 1.500.000 kuna je odvjetnik brodomaterijala će zaraditi na sporu sa Gradskom bankom. 1.500.000. Nije to 150.000 kuna. I 150.000 kuna je dosta, znate, nije ni to mali novac, ali 1.500.000. Ja sam o tome dosta pisao, dosta upozoravao, međutim uzalud. Znate šta mi se odgovori? Kaže, sve je to po zakonu. Sve je to po zakonu. Znate, najgore kad neko odgovori sve je to po zakonu. A niko ne pita koliko to košta vlasnika tvrtke, koliko to košta vjerovnike. I to je nedopustivo. Ali poslali ste otvoreno pismo Vladi Republike Hrvatske i gradu Rijeci i u biti Trgovačkom sudu. Što ste naveli u tom otvorenom pismu i što ste zapravo napisali? Kakav ste odgovor dobili? Ovako, o brodomaterijalu bi se mogla knjiga napisati. Znate, ja sam napisao jedno otvoreno pismo iz razloga da pokušam sada u ovoj situaciji kada je u Republici Hrvatskoj potrebna svaka kuna. Kad je gradu Rijeci potrebna svaka kuna, niko nema pravo rasipati se sa imovinom državnom ili lokalne samouprave. Niko.